Termeselce je prva privatna poliklinika za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju u Hrvatskoj, koju smo pokrenuli moj suprug, primarius Ivan Brozićević i ja, prije 30 godina s ciljem pružiti uslugu više svakom pacijentu. I mi se ponekad začudimo kako smo uspjeli privući klijente iz 86 zemalja, među kojima 120 olimpijskih pobjednika. Među slavnim pacijentima su naša Janica i Ivica Kostelić, Modrić, Rakitić i mnogi drugi. U svemu je velika vrijednost naš obiteljski tim. Od početka gradeći holistički pristup i individualizirane programe, istovremeno uključujući lokalne poduzetnike, tako smo postupno kreirali i naš vlastiti vrijednosni sustav od 27E zaštićen autorskim pravom. Crikvenička rivijera je brend već 130 godina, ali prema raznim istraživanjima vidi se da općenito nedostaju podaci o zdravstvenom turizmu u EU, dok se ujedno stvara potreba za tim uslugama radi mnogih modernih bolesti. Danas su potrebe čovjeka veće i to treba imati na umu. Upravo zato pokrenuli smo inicijativu da Crikvenica postane Europski centar za edukaciju i istraživanje vezano za razvoj novog oblika zdravstvenog turizma. Na samo 20 minuta vožnje imamo zračnu luku, skijaški teren, toplo more, preko 2700 sunčanih sati godišnje, šetnicu zdravlja uz more, staze kroz šumarke i zdravu mediteransku prehranu. Jer vjerujem da će brend Termeselce postojati i narednih 30 pa i 130 godina. I uzdam se naravno u svoje unuke.